način, ali to je sve posljedica ove veze sa njim. I zato je bila sa tobom. A sad da li ona sebe i svoje tijelo daje lako ili teško, to je vid. Ja mislim da razumiješ. Da. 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 To sam ja rekla. To sam ja rekla. Da. Njoj je najviše krivo što nije ušao tad. Jeste. Imaju pet veza. Nije to sad neki spektakl što se ona izjebala. Sjajno se pa za pet dala sa nekim drugim. Jebu se vani sad. Sad je ušao od kurca. Sa deset njih jedno. Ali ona se treba što ja... Ja ni jednom nisam čuo da se ti spriča na svojoj obitelji. Ja nisu... Ja nisam čuo da... Ma kakvi. Boli nju ovo. Ja ovdje nisam čuo. Ja bi na tvojom mjestu ustao se... Rekao bi, Dravi. Htjela sam napraviti ovo s Janjušem, svjesno da ga zaboravim. Ni možda bi ona i uspjela da je čorba tio s njom, nego čorba isto vidi, vidi šta je. Vidi da je to pogledaj. Samo završi s tebom. Znači namjerno, rekao si namjerno je sela preko puta njega. Namjerno da sam da znam da rođe. Ko to priča za to? Pa da. Dakle, ti kad nećeš s nekim, ti se skloni, ima ovdje, bar imate mogućnost. Mi na primjer sedimo juče, Milane ovdje sedimo svi, Milan se skoro dolazi i Maja na njeno prolazi. I kao, sad nismo se skućutali jer bila je smiješno kako ona hode i kako se onako, kad vas stav ima. I ovako je kao, da je on za mene najveći krivac. Ti ću sebi dozvolio.